Poštovanje i dobroveće, dragi gledatelji mreže TV Split. Pratite još jedno izdanje Dišpeta. Naše prve gošće u studiju su iz svijeta gimnastike. Deni Borozan, predsjednica gimnastičkog kluba Marjan, Tina Ercek, proslavljena gimnastičarka, danas trenerica u klubu. Srećan pozdrav, dobroveće, dobrodošli. Dobrovečer. Ima dosta lijepih razloga zašto ste upravo vas dvije u studiju. Jedna je ta što gimnastički klub Marjan slavi 20 godina svog postojanja. Prošli mjesec je održana jedna mala svečanost gdje su podijeljene plakete, ali ono najbolje dolazi 16. prosinca u nedjelju, gala gimnastički Božić u Splitu u maloj dvorani na Gripama. Tako je. Znači, ova godina je godina kad obilježavamo 20 godina uspješnog djelovanja i rada na sportskoj i društvenoj sceni grada i Republike Hrvatske. Iza nas je 20 godina fantastičnih rezultata i jednog konstantnog, permanentnog uspona. 6.11. u Vanili smo upriličili svečanost kako bismo zahvalili svima onima koji su utkali svoje vrijeme i trud u razvoj našeg kluba. A poslastica prava će se dogoditi sljedeće nedjelje na Gripama, znači gala gimnastička revija, promocija gimnastike sa humanitarnim karakterom, jer mi uvijek nastojimo povezati nešto s nečim dobrim. Tako da ovaj put gala gimnastička revija nosi humanitarni karakter. Prijatelji centra Juraj Bonači će sudjelovati s nama u toj reviji. Promotori smo akcije Lions klubova Splita, Trogira i Solina, koji su u tu svrhu otvorili humanitarni račun za prikupljanje sredstava kako bi se za Juraj Bonači nabavio fizioterapeutski krevet. U toj našoj reviji sudjelovat će preko 250 članova našeg kluba, od onih najmanjih do vrhunskih gimnastičara. Očekujemo dolazak i konjaša, reprezentativca iz Zagreba, Matije Barona, i jednog od najboljih prečaša na svijetu, Tina Srbića, a naravno u reviji će sudjelovati naši vrhunski gimnastičari, Ana Đerek olimpijka i naša Tina Erceg, dvostruka olimpijka koja Marijanu za rođendan prvi put nakon olimpijskih igara 2012. godine će nastupiti. Znači, usudila bi se reći jedan festival gimnastike i humanosti. Ako počnem dalje pričati, mogu otkriti detalje, a to nema smisla. Mislim da, evo, lijepo je doći pa pogledati tu poslasticu. Ponovimo, 16. prosinca, nedjelja, 18.30, mala dvorana na Gripama. Nekoliko puta bio sam na vašim gimnastičkim revijama, to je zapravo fantastično. Meni su najdraži oni malci što ne znaju ni hodati, a već se prevrće, okreću, salto i sve to skupno. Je, a još ovaj put će i djeca iz centra Juraj Bonači pokazat da dobro rade gimnastiku, i s njima smo radili, i zapravo nama je u klubu bila uvijek želja raditi sa djecom s posebnim potrebama. Nekad bismo uspijevali, nekad ne bismo uspijevali, ali ono što smo uspijevali to je davati srce, pa evo i ovog puta ćemo to napraviti. Jesu dobri? Oni su slatki. Oni su slatki i upravo je fenomenalno to kod njih što uopće nisu opterećeni kako će taj kolut izgledat, kako će ta palačinka izgledat, šta će napraviti. Oni rade, uživaju u tome šta rade, a mi uživamo što oni uživaju. Tina, nismo te vidjeli dugo. Evo, vraćaš se na reviju. Kako će to izgledat, baš me zanima. Pa eto, ne bi ni ja htjela puno otkrivat, neka to bude jedno iznenađenje, ali sve skupa u sklopu te cijele manifestacije će biti stvarno lijepo. I ja ono što mogu reći, s obzirom od kad je Marijana, ja sam od početka tamo. Nekako u toj gimnastici je toliko ljudi koji bez ičega materijalnog da bi ovaj sport uspio,
ti ljudi što su kroz svih tih 20 godina, svi skupa što smo gurali, znači onako guraju samo iz ljubavi, iz nekog entuzijazma i zato je gimnastika poživjela toliko dugo i tako dobri rezultati, ali isključivo samo taj entuzijazam, tako da će to sve biti divno, krasno i prekrasno, ali pitanje je recimo što nakon toga kad ta priredba završi, što za iduću godinu, što za idući olimpijski ciklus, jer eto, mi smo centar ženske gimnastike u Hrvatskoj, a nemamo, recimo imamo najmanje uvjeta u Hrvatskoj da se dalje razvijamo. Možemo mi sada malo već kaskamo, kad sam ja bila malo smo kaskali, sada već više kaskaju, ali ne može, treneri ne mogu nadoknaditi sve te trenažere i druga djeca, 3000 ponavljanja treba za automatizirati neki element, oni to odrade sigurno u duplo manje vremena nego naša djeca. Tako da je to jako teško održati gimnastiku na tako vrhunskom levelu, ali sve to skupa je jedna lijepa priča, ta gimnastika, to ja moram reći ovako javno, to nisu baš, kao bi rekla, normalni ljudi, to su ljudi koji znaju samo raditi, upirati i zato je tako to sve dugo poživjelo. Čini mi se da u Splitu zapravo ima malo normalnih ljudi i da se sve odvija u posljednje vrijeme na entuzijazam, guraj iz ljubavi prema tom sportu. Međutim, to tako ne ide. Splitu jednostavno treba gimnastički centar sa normalnim uvjetima jer puno je djece koje bi trenirali gimnastiku. Jako puno djece. Najprije mi smo izbacili kroz ovih 20 godina silan broj generacija iz kluba, ne izbacili u ružnom smislu, nego stvorili velik broj sportaša, ne samo u gimnastici, nego iz gimnastike kao iz bazičnog sporta su otišli u druge sportove, dobili jednu dobru bazu. Svake godine imamo problem s upisom, jer velika je potražnja za našim klubom. Na kraju djeca završe na listi čekanja i unatoč tomu što im kažemo otiđite u druge sportove, ne, oni žele čekati da se oslobodi mjesto u gimnastici. Mi sad imamo oko 270 članova. To je strašan kapacitet na onu infrastrukturu kojom raspolažemo. Tako da se nama nerijetko događa da u jednom terminu treninga bude po 70 djece u onoj dvorani. To su svi vidjeli. Ovo nije prazna priča. Znači, ogroman je interes za gimnastikom, a i stvarno je pohvalno da se razvila ta svijest o bavljenju sportom već od najranije životne dobi, što gimnastika može i pružiti. Jel? Međutim, sve manje i manje mogućnosti je za to, jer je infrastruktura jeziva, jako loša. Znači, sve počiva na entuzijazmu ljudi, na ljubavi prema tom sportu i na znanju i stručnosti da u najmanjem prostoru nešto naprave. Ali već to dolazi kraju. Ja se iskreno čudim koliko god smo mi kao gimnastički klub Marjan kroz ovih 20 godina i dali rezultata i promovirali gimnastiku i radili ne samo sportske rezultate, nego i društveno korisne stvari, da ovaj grad naprosto još nije stavio interes da se za tako jednu široku bazu nešto napravi. Gimnastički klub ne može ući sam u inicijativu stvaranja gimnastičke dvorane. To je ogroman financijski zahvat. Tako da mora grad, odnosno lokalna zajednica, mora napraviti i financijsku potporu i logističku i kako god hoćete. Jeste kucali? Mi smo se... Ne prestajemo kucati. Ne prestajem ja kucati već 20 godina i ja i moj Marjan, opet ponavljam, i sa rezultatima, sportskim rezultatima i sa brojnošću djece i sa onim što mi djeci dajemo. Ne znam više što bismo mogli napraviti. Ja se sjećam, oprosti Deni, snimali smo jedan put i bio je zapravo parter, odnosno zaletište u hodniku mračnom. Mislim da je to samo jedino, to bi bilo super. Međutim, kad vidiš, čak iz daljine ne vidiš je li trče dijete, ne trče, preiskok je bio, nisam siguran. Pa evo, Joško, svjedoci ste ipak i na neki način vi nas pratite svih ovih 20 godina. Svjedoci ste, sjećamo se i da je Tina na prve olimpijske igre otišla iz hodnika. Da, iz hodnika. Mi smo dopisom tražili da nam se dozvoli treniranje kandidatkinje za olimpijske igre u hodniku i to nam se dozvolilo i onda smo opet svojim rukama izvodili bijesne gliste i spajali nekakve spravice po hodniku da bi ona tu mogla dodatno vježbati, da bi otišla na olimpijske igre. Otišli smo na olimpijske igre. U međuvremenu dok je ona bila na prvim olimpijskim igrama kupili prvi parter polovni
dovukli ga iz Nizozemske, nismo ga imali gdje staviti. Dala nam je škola Trstenik mjesec dana da djeca osjete tu sreću partera. Ona je došla sa prvih olimpijskih igara i ugazila prvi put na parteru Splitu. Onda su ljudi u tom trenutku koji su se nalazili na vodećim pozicijama u gradu Splitu presjekli su i rekli su ok, idemo gimnastiku prebaciti u onu veću dvoranu u Poljudu u kojoj mi sad radimo. To nije gimnastička dvorana, to je prostor kojeg smo mi improvizirali u dvoranu u kojoj vježbamo gimnastiku. Evo, to je definicija. Međutim, od onda do dana današnjeg se nije puno promijenilo. Uspjeli smo dobiti od grada prije 2-3 godine iznos od 60.000 kuna, s čime smo kupili opet polovni parter. On je sad mokar, on se uopće ne može sušiti i dalje kapa voda. Uvjeti su vrlo teški, znači vi morate kantu, dvije kante, jel tako, pomaknuti da bi se napravila dijagonala na parteru. U toj dvorani je vrlo loša situacija što se tiče sprava koje smo mi na kredit kupovali vlastitim sredstvima, jamčili za kredite i tako dalje. Tako da, znate ono, nakon 20 godina jednog stalnog rasta, uživanja, voljenja toga što radite, imate gorak okus u ustima. A Split treba gimnastiku jer jako puno djece želi gimnastiku. Tina, kako je naša Ana Đerek? Imala je neugodan pad, je li sad sve u redu i posljednje vrijeme dobro trenira? Sad je sve u redu, u posljednje vrijeme super trenira, vratila se na ovim prvim svjetskim kupovima, druga je na ljestvici, na tlu. Sada kreće spremanje i ostalih sprava za pripremu za taj turnir svjetsko prvenstvo, gdje mora ona nastupiti vrlo vjerojatno na sve 4 sprave. Tako da je u tom procesu, dobro je, mentalno je dobro, što je najvažnije. Zrela je cura, sad je najzrelija da ostvari neke još uvijek dobre rezultate i bolje od ovih što ona trenutno ostvaruje. Tako da mislim da će biti sve ok, ali opet to ja znam po sebi. Nije sreća, znači ponoviti ići na olimpijadu dva puta, nego što je problem, imate samo jedne kvalifikacije. I ako prođeš, ideš na taj turnir predolimpijski i prođeš taj predolimpijski turnir, odeš na olimpijadu i sljedeći put imaš istu sreću da se ti baš taj dan kad je trebalo se kvalificirati za predolimpijski turnir i za olimpijadu, da se osjećaš dobro, da nisi dobio fibru. I ono da su svi uvjeti tu i onda kad ti izađeš na taj stage da, eto, da odradiš svoj program bez kikseva. To je onako, ljudi ne znaju koliko je to teško, koliko je teško iz male države doći uopće na olimpijadu, koliko je tih faktora se mora poklopiti. Rad je jedno, ali sve ostalo se ne mora se nekad poklopiti, tako da mi čvrsto vjerujemo i eto, svi smo podrška i njoj i trenerima i još toj curici Korina Brnada isto iz našeg kluba konkurira isto da će otići na to prvo svjetsko prvenstvo, tako da je... Opet se ponavlja ista stvar. Naše cure su i prošli put prije 4 godine sve tri išle na taj turnir, tako da ništa, možemo im samo želiti sreću i za budućnost da nam dođe nešto da se napravi za nešto više. Inače, vrhunske gimnastike, mislim, ne vjerujem da će biti da će ukoliko to tako se... Izgleda. Ja vam se zahvalio sada na vašem sudjelovanju. Malo smo se izjadali, ali jednostavno ako ne pričamo non stop, neće se ništa ni dogoditi. Gala gimnastički Božić u Splitu ovu nedjelju, u 16. prosinca. 16. da. I 18.30, mala dvorana Gripe. Fantastično je to. Dođite, vidite i budite humanitarci. Hvala Deni Borozan, hvala Tina Ercek. Hvala. Hvala vam. Vi ostanite s nama, idemo dalje. Nakon gotovo mjesec dana, Hajduk je došao do nove pobjede na domaćem terenu u sklopu prve hrvatske nogometne lige. Bijeli su slavili protiv Istre rezultatom 3-1. Tvrda utakmica, mislim da smo mi 70 minuta dobro odoljevali Hajduku, poveli, imali čak još neke prilike, poluprilike, nismo iskoristili. Na kraju je drugi gol prelomio utakmicu, nismo se poslije toga uspjeli vratiti. Prvi gol smo dobili iz naše greške, tako da mislim da je vratar mogao tu puno, puno bolje reagirati. Nažalost, po nas nije.
taj gol je vratio Hajduk u igru, a kao što sam rekao i prije, drugi gol je prelomio utakmicu. Poslije toga je sve bilo gotovo. Jedna prava prvenstvena utakmica, mogu reći dosta teških 90 minuta, do toga što nam je bila iznimno bitna ova utakmica, da nekako ipak na kraju jeseni na Poljudu završimo ovoga sa pobjedom, i to mislim da je najveća vrijednost iz ove utakmice. Nakon prvog poluvremena bez pogodaka u drugom dijelu susreta uslijedila je prava golijada. Prvo Istra u 51. minuti šokirala domaćina pogodkom Fuentesa, no vrlo brzo bijeli vraćaju stvari na svoje mjesto. U 67. minuti su izjednačili preko Vučura, u 76. Caktaš donosi vodstvo iz 11 terca, da bi Ivanovski u 84. minuti potvrdio pobjedu Hajduka. Mislim da su nam zamjene jedna, druga i na kraju treća, pogotovo ove dvije, dosta baš utjecale na tijek igre, ali smo nakon toga ipak malo promijenili geometriju sa Ivanovskim i sa Barijem, tako da mislim da su nam donijele onaj dio što nam je falilo u prvom poluvremenu, a to je bio onako jedna malo, ajmo reći, nekonkretna partija do zadnje trećine. U zadnjoj trećini su nam falila jako puno dubinskih kretnji. Tu se sve to nešto odvijalo i dolazilo do među linija. Protivnik nam je zatvorio sredinu i, kažem, to je jedan stvar, vrijeme nam fali. Tako da, naravno, da u buduće da ćemo to bolje pripremati, jer mislim da očekujemo da će nam svaki protivnik doći sa ovakvim gardom, a to je, mislim da ćemo ga mi natjerati da bude u takvom gadu, a to da s loptom i sa kontrolom, ali, kažem, falilo nam je konkretnosti u prvom poluvremenu. Hajduk nema vremena za opuštanje, jer već ove nedjelje očekuje ih Dinamo, i to na Maksimiru. Na prvaka Hrvatske Bijeli će bez suspendiranih Juranovića i Ivanovskog. To mi je nekako najveća žal iz ove utakmice. Čak ono mi je, ono, čak nisam za Juru znao dok kratnjeno mi je ono, to je bila ona guža, pa mi je malo pobjeglo ona guranja, koliko se sjećam, tako da mi je malo to pobjeglo koje je dobio žuti, a kažem, Mirko i ona, žao mi je, baš mislim da su nam to, ali koga nema, bez njega se mora i može. Dobit ćemo sad konačno nakon ovoga teškog tjedna, dobit ćemo malo dana za treniranje da se rekuperamo, složimo i vidimo, i kažem, to mi je jedina nekakva žal iz ove utakmice. A ta pobjeda mi je vrlo bitna bila, jer zato što je bilo jako malo sati odmora od Osijeka, praktički 48 sati i manje, tako da mislim da nemam šta zamjeriti svojim dečkima, čestito sam slačionici i bih rekao da ovakve utakmice i ovakvi preokreti u biti koheziju još čvršću, i ekipa tu dobija na samopouzdanju, i vrlo je bitno bilo ovo danas, čak ono, baš bitno što se tiče utakmice, znači 0-1, i nakon toga da smo uspjeli preokrenuti utakmicu. Prokomentirao je strateg Bijelih što očekuje od utakmice protiv Dinama. Mislim da će to biti onako jedna utakmica koja će nama trenerima dati jedan dobar uvid šta i kako dalje. Znači, te utakmice kao što su Osijek, ne podcjenjujući Istru danas, ne podcjenjujući niti Rudeš, a svi su ga podcijenili, jel? Nakon naše utakmice, a ovoga, mislim su to utakmice gdje baš treneru, a nama koji smo tek došli, daje baš jedan dobar uvid gdje smo i šta smo i kako ćemo mi to proljeće biti, odnosno pripreme i to kako ćemo koncipirati i biti i kako ćemo mi pokušati se ušuljati u borbu za Europu. Susret između Dinama i Hajduka na rasporedu je ove nedjelje s početkom u 15 sati. U drugom dijelu emisije naš gost je Damir Karaman, a naša tema turnir 4 kafića ili Memorial Dino Petrinović, 17. izdanje po redu. Damire, dobroveče, dobrodošli u Dišpe. Dobroveče, pozdrav vašim gledateljima. Evo, praktički se družimo od početaka turnira koji je počeo u maloj dvorani na Gripama, pa velika Spaladium Arena, opet Gripe i ove godine, 26. prosinca, Sveti Stipan, klasičan termin turnira, u popodnevnim satima polufinala, revija, a onda je finale. Posljednjih godina prati i državna televizija. Tenis, Kaori, Tropic i Kamel su kafići koji učestvuju ove godine. Damire, danas je održana preskonferencija izvlačenje, ona uvodna. Tako je. Mislim da je ovo s ponosom, možemo reći da smo 17 godina radimo nešto što je dobro plemenito za našu djecu Centra Mir, i da je 17 godina to opstalo i da 17 godina to ljudi žele doći gledati na Gripe, i to je poanta cijele priče, da to mi organiziramo za nekoga i da ljudi to podrže da dođu. Nije lako opstati 17 godina bilo što da radite u životu, a kamoli ovako organizirati jedan turnir koji je svaku godinu sve teže i teže, s obzirom da su počele neke lige koje nikad se nisu ni igrale, kao talijanska, uvijek su bili na pauzu.
vrijeme Borića. Nove godine oni su uveli od prošle godine da igraju to kolo baš 26. Tako da nažalost ove godine ne možemo dobiti naše igrače koji igraju u Italiji. Ali eto, borimo se koliko toliko da skupimo vrlo zanimljiva atraktivna imena, da neko dođe uvijek novi sa strane i da možemo reći da je ovaj turnir uspio, kao što se nadamo da će tako i biti. Biće zanimljivih imena. Evo danas na današnjoj pres konferenciji su vlasnici lokala iznijeli neka imena koja su tu zanimljiva. Najbitnije je da će nam doći izbornik Dalić i da će pokušati doći sa njih veliki broj ovih slobodnih vatrenih igrača koji su bili drugi u Rusiji i da je to jedina šansa i prilika da ih Split vidi na 4 kafića i da ih dođe pozdraviti i zahvaliti za ono što su napravili u Rusiji. Oni što nisu bili kad je bio doček u Splitu nakon samog svjetskog prvenstva. Spominje se Luka Modrić sve glasnije i glasnije, ali s obzirom o kakvom se igraču radi, on koliko je blizu, toliko i daleko. Da, to je ipak najveći igrač svijeta, trenutno je najbolji. Mi smo s njime u dubokim pregovorima, odnosno gospodin Marko Bralić Keto, već dugo pregovara i ne možemo potvrditi, ali ne možemo reći da neće doći, jer su uvijek sve opcije otvorene. Čačina raketa? A on je već najavio da ove godine ne može doći, jer je već sa suprugom odlučio ići na nekakav izlet koji u taj period godine. Dobro. Što možemo još reći od što su ponudili vlasnici kafića? Koja imena? Je li imamo nešto opipljivo osim vatrenih, Luke? Pa mislim, oni su sad najatraktivniji, najbolji vatreni igrači koji su tu u Splitu iz reprezentacije. Uz naše igrače Hajduka koji će biti ovi mlađe, ćemo se fokusirati ove što sad polako ulaze u prvu momčad. Te smo mislili da jedno ime smo spomenuli koje nam dolazi prvi put, to je Ivan Klasić, koji je naš bivši nogometaš, veliki nogometaš i veliki čovjek koji zna to kakvom je životnom stadiju, da će doći u Split igrati 4 kafića iz Njemačke. Bravo. Ono što je svake godine aktualno, to je da cure igraju isto prije finala. Tako je, eto, dajemo šansu ženskom nogometnom klubu Marijan da se prezentira svoje djevojke i cure da igraju prije finalne utakmice i to bude zanimljivo i atraktivno da i one se pokažu na 4 kafića. Svakako svake godine ponavljamo istu priču, ali isto se zapravo i događa, humanitarna priča, sve je poteklo od Ivice Mornara. Muka je danas aktualan, novinari su i na presici njega opsjedali i pitali svašta. Da, to je tako počelo od prvog dana. Nažalost, u toj priči je bio naš pokojni Dino koja više nema i sad smo mi to nastavili i na njegovo ime i u čast toga svega da se to opstane i da to traje. I opet ponavljam, iće od ovog trenutka dokle god to ljudi budu htjeli gledati. Što se promijenilo od onih početaka? Kad je zapravo bilo najteže, kad je bilo najlakše? Bila je jedna ekspanzija slavnih imena, dolazili su i Boban i svaki naši veterani. Igrao je i mnogi su igrali. Točno, to je bilo vrijeme, opet ponavljam, kad su bili slobodni svi tada, kada još neke lige nisu igrali, tada u to vrijeme samo Engleska bila se igrala u vrijeme 26. Sve su bile slobodne lige, Španjolska, Italija, Njemačka i Belgija. Ove godine i prijašnjih godina je teže, što sam već napomenuo u uvodu, da su neke lige uvele kolo i to je teško. Ali eto, borimo se koliko toliko i želimo da ostane turnir i da napravimo za tu djecu taj naš tu našu donaciju, da napravimo da uveličamo Borić i Novu godinu. S obzirom da je 16 turnira iza nas, je li baratate brojkom koliko je do sada skupljeno otprilike i donirano? Mislim da smo preko 3 milijuna što se tiče novca i što se tiče u robi i u raznim donacijama prikupili za Centar Mir. To je baš puno. To je baš Mislim, puno i 16 godina. Je. Je li vam dosadilo više organizirati ovo? Pa, zna to biti naporno. Naporno je, opet ponavljam da naporno je zbog toga što moraš zvati igrače i reći, nije lako doći igrače 26. od Splita, ostaviti familiju i doći, pogotovo ima koji su van grada, van Splita i to, doći ostaviti obitelj za Borićne blagdane, doći Splita na 4 kafića i vratiti se nazad. Ona neka dođu s obitelji na 4 kafića. Mi kožemo isto da slobodno dođu naši gosti da budu više dana nego jedan dan, kome to stvara problem, ali eto, do sada je bilo uspješno i nadamo se da će biti još dalje. Da, ko je najuspješnija ekipa koja, s obzirom da su igrali tu Albatros, pa ko još Vanila, svašta se tu bilo, da. Ko je otprilike najviše puta bio uspješan? Mislim da je... Koji je izbornik, možda da ne znam izbornik koji je bio, ali Tropik je do sada, mislim da je on najviše turnira osvojio. Ja ne znam sad točno statistiku, ali mislim da... Damire, puno uspjeha, naravno vama i ljudima koji se drže skupa da bi to išlo dalje. Sve najbolje povodom
novogodišnjih blagdana. Sretan i blagoslovljen Božić. Puno uspjeha. Još jedna presica će biti kada će se definirati imena. 2-3 dana prije Svetog Stipana. 26.12. velika dvorana na Gripama i tu ne 4 kafića. Sve čestitke na dosadašnjem trudu, na tih 3 milijuna kuna koje su išli u Rudine. I samo nastavite tako. Hvala vama. Dragi gledatelji, mi smo s vama opet za 7 dana. To je sve što se tiče današnjeg dišpeta. Budite s nama opet. Srećan pozdrav, doviđenja.